Pa evo, meni je drago što je danas Senat Osječkog sveučilišta jednoglasno podržao odluku o izdvajanju sastavnica koje su ovdje u Slavonskom Brodu i koje će evo sutra pripasti novom sveučilištu u Slavonskom Brodu. Također mi je drago što evo napokon se krenulo sa mrtve točke koja već traje jedno duže vrijeme i da će evo siguran sam ovom odlukom i daljnjim radom, registracijom i svem ono što treba da sveučilište profunkcionira imati upis prvih studenata u Slavonsko-brodsko sveučilište na jesen sa novom školskom godinom. Mislim da je to veliki projekt, da je to projekt stoljeća, projekt koji će siguran sam ući u povijest našeg grada, naše županije, ali i Slavonije, jer evo dobili smo drugo slavonsko sveučilište i to je jedan još opipljiv dokaz da ova Vlada Andreja Plenkovića brine o razvoju Slavonije, brine o našoj budućnosti i brine o generacijama koje dolaze iza nas. Sveučilište u Slavonskom Brodu i svako drugo sveučilište je koncentracija znanja, koncentracija profesora, koncentracija pravih studenata koji dobrim dijelom i ostaju u toj sredini, mogućnost onima koji nemaju možda materijalna sredstva da studiraju i one fakultete koji do sad nisu mogli ovdje studirati, možda neke jače tehničke fakultete, uz strojarstvo koje je ovdje stvarno jedna da kažem, institucija, ne samo za Slavonski Brod, već i za cijelu našu Slavoniju. Znači, široka mogućnost se otvori i tu je razvoj naravno gospodarstva. Mi imamo jaku, da kažem, tradiciju u ovom dijelu strojarstva. Imali smo Đuru Đakovića u onom obimu kakvi je bio. Nadam se da će se i tu dosta pokrenuti. Imamo i obrtničku školu uz strojarsku, imamo i tehničku školu, dobro, koja i više smjerova, ali strojarstvo. Imamo fakultet strojarstva. Znači, jedna dobra baza, imamo dosta ljudi koji su radili i sa tim u toj industriji, jedna dobra baza da danas sutra razvoj neke primjerice autoindustrije ili bilo čega što se može pokrenuti u ovim krajevima. Imamo naravno dosta prostora, imamo ljude, imamo znanje, imamo sve, tako da je to jedan veliki preduvjet. Naravno i svi smjerovi koji će danas sutra kroz godine se tu razvijati i mislim da će oni ići u tom smjeru da se razvijaju one grane, sveučilišne grane koje mogu dovesti do novog zapošljavanja kako ovdje, tako i cijele naše Hrvatske. Naravno treba gledati i na regiju jer znamo da u ovom našem krugu da smo mi granična županija i da jednostavno možemo privući studente iz susjednih zemalja. Pa evo, ja se zahvalim svima koji su doprinijeli da do ovoga dođe, znači u same povijesti prije 4,5-5 godina, 2015. znamo da je donešena odluka koja je doduše bila puna nekih, ajmo reći, manjkavosti i da smo to uspjeli u ovih više od 4 godine riješiti, znači sve nedoumice, nesuglasice, sve ono što je i evo moram zahvaliti i kolegama iz ovoga prošlog saziva, da kažem, Sabora, ali već raspušteni, jer smo već 2018. aktivno lobirali, ušlo je to u državni proračun, novci, evo, nažalost, sa Osječkim fakultetom i izdvajanju i ministarstvo i te odnose nisu bili te godine postignuti. Dobro je što je to zaživjelo i dalje i novci su ostali za ovu 2020. godinu u državnom proračunu i evo, na kraju smo dočekali ovaj dan. Ja zahvaljujem i naravno i osječkom rektoru i svim ljudima koji su ovakvu odluku donijeli, koji su shvatili da Slavoniji treba još jedno sveučilište, kao što je i kolega danas dekan rekao, Osijek tim ništa ne gubi, samo Slavonija dobija.